Premijera spota Program tvog kompjutera izvodi Aurora. Donosimo prve reakcije nominiranih za 26. Porin, izvođačima Croatia Recordsa 46 nominacija. Veliko finale Dinamova proljeća u Domu sportova. Premijera spota Škripi Đeram izvodi Akvarel. Franka ove nedjelje u Dalibor Petko Show. Taman si mi mira Marka Škugora. Poznati su nominirani za 26. Porin, koji će se 29. ožujka održati u Rijeci. Najveći broj nominacija, njih 6, osvojili su Vojko V i Massimo sa svojim suradnicima.
Vojka. Vojko V nominiran je u kategoriji Album godine za album Vojko, Pjesma godine za pjesmu Ne može, Najbolji album klupske glazbe, Najbolja muška vokalna izvedba, Najbolji video broj kojeg potpisuje Rino Barbir, te u kategoriji Najbolje likovno oblikovanje autora Mate Žaje. Uz Vojka nominirani za album godine su Goran Bare i Majke s albumom Nus pojave, Mile Kekin s albumom Kuća bez krova, Detour s albumom Tour de Tour i Parni Valjak s albumom Vrijeme. Parni Valjak nominiran je sveukupno u tri kategorije. Meni je drago da smo mi dobili nominaciju za rock album, to mi je zapravo baš jako drago. Album godine i izvedba grupe sa vokalom. To su kategorije koje su mi bitne, moram priznati. Zaista je lijepo biti nominirana, pogotovo ako dobijemo nešto. Ali feedback publike, to je ono što se broji. Zbog toga radimo, a ovo je onako, kako bi rekao, šlag na tortu. Vrijeme je bolj. Uz pjesmu Ne može autora i izvođača Vojka V u kategoriji Pjesma godine nominirane su pjesme Ako te pitaju, autorskog dvojica Tončija i Vjekoslave Huljić u izvedbi Petra Graše, Bez tebe autora Nenada Borgudana u izvedbi Detura, Nama se nikud ne žuri autora Ivana Dečaka u izvedbi Vatre s Masimom i Rekao si Ante Pecotića koju izvodi Nina Badrić. Pa evo, kao mala djeca smo bili sretni, stvarno na svaku nominaciju smo onako reagirali kao da smo dobili foren. Meni osobno jako puno znači. Ova godina je, kao što su rekli, najmasovnija u smislu prijava. Pa evo, tako samim time i statistički bilo najteže biti nominiran. Iz te pozicije sam stvarno presretan. Mogu reći da smo se u jednoj kategoriji, u pop kategoriji, pomalo nadali da bi mogli biti nominirani. Međutim, ove ostale tri su, evo, meni osobno bile veliko iznenađenje. Tako da, evo, sjajno, jako lijepo. U kategoriji za najbolju žensku vokalnu izvedbu nominirane su Josipa Lisac, Nina Badrić i Antonela Doko. Antonela je osvojila nominaciju i u kategoriji Najbolja vokalna suradnja za pjesmu Ela E s Nenom Belanom. Svi smo mi to okej, svi radimo to što volimo, sad ko će dobiti, nek dobije, nije uopće bitno. Meni je sama nominacija koja sam dobila već porin. Ela E, pjesma koja se desila zbog Zlatka Turkaja, ona se zvala da to snimimo, Neno Belan i Igor Gržina. I evo, presretna sam. Za najbolju mušku vokalnu izvedbu ove godine nominirani su Petar Grašo, Vojko V i Marko Tolja. Stvarno nisam očekivao da će ta moja tišina koju sam lani napisao i otpjevao bez pretenzija i onako čisto iz srca da će biti toliko glasna zapravo. Velikim brojem nominacija ističu se Josipa Lisac i Goran Bare i Majke. Josipa Lisac s albumom From Croatia Record Studio Tu u mojoj duši stanuješ u suradnji s Goranom Martincem nominirana je u još tri kategorije. Najbolji album pop glazbe, najbolja produkcija i najbolja snimka. Suradnja s Hladnim pivom rezultirala je nominacijom u kategoriji Najbolja vokalna suradnja. Goran Bare i Majke nominaciju imaju i u kategoriji Najbolji album rock glazbe, te također u kategoriji Najbolja izvedba grupe s vokalom, gdje su im konkurencija Detour i Parni Valjak. Album Nus pojave nominiran je u kategoriji Najbolje likovno oblikovanje, koje autorski potpisuje Daniel Ile. Organizatori ističu povećanje od 10% u broju nakladnika u odnosu na prethodnu godinu, posebice onih nezavisnih. Ove godine smo prošli brojku od 2000, konkretnije 2007 prijava smo imali. Za pjesmu godine 272 pjesme su konkurirala, za album godine 104 albuma. Povećanje je u nakladnicima, očito su prepoznali da se zaista mogu i nezavisni samostalni prijavljivati, pa je sadašnja brojka 72 nakladnika ove godine je prijavila. Među njima je i Croatia Records, čiji izvođači imaju 46 nominacija.
Uz Vojka V, Josipu Lisac, Gorana Bare i Majke, Parni Valjak i Antonelu Doko, tu je i višestruki dobitnik Porina Pavao Mašić, koji je s albumom Franjo Dugan, Sabrana djela za orgulje, nominiran u 4 kategorije. Još jedna glazbena diva ove godine je dio liste nominiranih, a to je Radojka Šverko s albumom As Time Goes By, Live at Jazz HR. A fight for love and glory. Među nominiranima je album Hereza, Livija Morožina i Majera, tamburice od 4 žice gajdarsko-samičarske skupine Kuda Gorjanac, kao i singrlice, dvostruke dobitnice Porina. Ove godine nominirane su za najbolji album etno glazbe za Tjenjeni, Huncut i Grdobe. Naš četvrti album nominiran je za Porina i jako smo sretne jer nismo očekivale. Kategorija ove godine bila stvarno jaka. Kad se snima album, onda se razmišlja ono kako stvar otpjevat najbolje, kako je aranžirat, producirat i to se skupa. A ovo je samo ono šlag na tortu. Među nominiranima su Ilana Janjanin, Darija Hodnik, zajedno s Marijom Huljevim, Šimun Matišić Sextet, Ante Gelo i Goran Kovačić za pjesmu Najbolji ljudi Vane. Dino Dvornik, Zim zeleno a novo, nominiran je u kategoriji najbolji tematsko-povijesni album. Album grupe Emanuel za najbolji album duhovne glazbe. U kategoriji najbolji video broj nominirana je višestruka prošlogodišnja dobitnica, čak 6 Porina, Mija Dimšić, sa spotom za pjesmu Snježna ulica, Winter Wonderland, kojeg je režirao Marko Zeljković Zelja. Čarobna noć, brzo će proći, šetajući snježnom ulicom. Čestitati Marku Zeljkoviću na nominaciji za spot Snježna ulica jer je apsolutno zaslužio. Spot nije doslovno ni trebao nastat, nego je Marko vidio snježnu maketu slučajno na Facebooku i javio mi se da želi da snimamo spot. Realizirali smo ga doslovno u tjedan dana, moj posao je bio puno lakši. Ja sam imala nešto poziranja pred green screenom, a Marko je onda sve one posebne efekte, maketu koju je morao snimati vrlo detaljno sa mobitelom, sitne detalje, sve je to napravio samo tjedan dana. Tako da ova nominacija apsolutno njegova, potpuno zaslužena. Mario Rašić i Nebojša Buhin nominirani su za album Aftershock. Hojsak i Novosel featuring Vlatko Stefanovski odnijeli su nominaciju za najbolju instrumentalnu izvedbu, a nominaciju za najbolji koncertni album ima Hladno pivo za izdanje 30 godina, Greatest Hits Live. Tko će osvojiti Porina odlučit će glasačko tijelo u drugom krugu glasovanja, a dobitnici u svakoj od 36 kategorija bit će poznati na finalnoj dodjeli, koja će se održati 29. ožujka u Centru Zamet u Rijeci. Pa što se tiče recimo produkcijskih standarda, oni će ostati isti kao što su bili u Splitu, doduše ove manja dvorana, ali dakle što se može u njoj napraviti, napravit će se. Više će biti televizijski Porin, nego što će biti Porin za dvoranu zbog toga što je ipak riječ o manjim kapacitetima. Pripreme su počele već u 10. mjesecu za ovaj godišnji Porin. Ideja prelaska iz Splita, koji je bio fantastičan grad, domaćin u Rijeku zbog toga što je Rijeka iduće godine grad kulture, Europska prijestolnica kulture, i to je bio jedan dobar povod da ove godine već krenemo u suradnju sa TZ Kvarner, Rijekom, Primorsko-goranskom županijom i EPK-om kao takvim. Očekuje nas, evo, kao što ste danas mogli saznati, jako raznolik program. Ima fantastičnih nominacija, ima neka iznenađenja kao i uvijek. I od sutra se kreće slaganje programa, tako da trenutno o nastupima ne možemo govoriti, ali kroz 2-3 tjedna će i to biti poznato. Sigurno se očekuje jako dobra večer, puna kvalitetne glazbe. Jura Stublić i film Kawasaki Trip, Tram 11 i Shank. U subotu 23. veljače u Zagrebačkom domu sportova glazbeno zatvaraju Dinamovo proljeće. Cilj akcije Dinamovo proljeće je buđenje građanske podrške klubu. Niz manifestacija proteklih je tjedana kroz izložbu u galeriji Krančar te projekciju filma Dinamovo proljeće 20 godina poslije u kinu Europa privukao veliki interes Zagrepčana, ali i zaljubljenika u Dinamo iz svih dijelova Hrvatske. Rock pjesnik, ska punkeri, hip hoperi te ulični rock punkeri ovog vikenda pobrinuće se za najuznojeniji i najglasniji tulum još uvijek zimskog Dinamovog proljeća. Škripi džera, Maru, škripi.
I ovaj tjedan družimo se uz Dalibor Petko Show u standardnom terminu. Nikako ne propustite ovo tjedno izdanje jer družimo se s Frankom, ali i drugim zanimljivim gostima. Ove nedjelje družimo se s Frankom, malo ćemo se i prisjetiti svih događaja koji su bili u Opatiji prošlog vikenda, prokomentirat ćemo Doru i evo saznati kakva iskustva s Eurosonga nosi naša prošlogodišnja predstavnica. Kako to obično biva, kod Dalibora u studiju i ovaj put vas očekuju vrhunske live izvedbe najvećih hitova, ali i neki neobični izazovi. Šaroliko društvo će se pridružiti Franki, stiže nam Željko Bebek, Darko Domjan, Luka Nišetić, Žaža, Branimir Mihaljević, Ivan Vukušić, Filip Dizdar i koga sam zaboravio, Igor Barbarić. Biće to stvarno jedna zabavna i šarena emisija. Stoga nikako ne propustite još jednu epizodu omiljene emisije na CMC televiziji. Gledajte nas i ove nedjelje od 15 sati. Dalibor Petko čeka vas u društvu Franke i njezinih gostiju. Uvidimo se. Kad bi život libar bija, šta ga piše svak poboji, samo jedno ja bi minja, bija bi ti još i bolji. Jer si sve što čovjek triba, da kroz dane sritan ide.